Srdačan pozdrav poštovani gledatelji u Dnevniku Osječke televizije, a danas donosimo. Prije ljetne stanke saborski zastupnici izglasali zakon o ugostiteljskoj djelatnosti kojim se želi poboljšati kvaliteta turističke usluge. Hoće li nova pravila pomoći ugostiteljima? Program održivog razvoja lokalne zajednice Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije treba omogućiti razvoj, no projekti teško dobivaju zeleno svjetlo. U Belom Manastiru održano 14. prvenstvo svijeta u kuhanju graha i prvo prvenstvo svijeta u pečenju šarana na rašljama. Zastupnici u Hrvatskom saboru prije nekoliko su dana izglasali donošenje novog zakona o ugostiteljskoj djelatnosti kojim se želi poboljšati kvaliteta turističke usluge. Jedna je od novina pružena mogućnost jedinicama lokalne samouprave da same odobravaju produženje radnog vremena. A kako će se te kao i ostale novosti odraziti na ugostitelje kontinentalne Hrvatske, pokazat će vrijeme. 200-tinjak članova ceha ugostitelja i turističkih djelatnika Osječko-baranjske županije uglavnom dijeli sudbinu svog neposrednog socijalnog i gospodarskog okruženja. Na inicijativu Ministarstva turizma uz jednoglasnu podršku svih saborskih klubova usvojene su izmjene i dopune zakona o ugostiteljskoj djelatnosti od kojih se puno očekuje ne samo u priobalju nego i u istočnoj Hrvatskoj. Normalno da smo i mi u toku ovih rasprava uz donošenje ovog zakona o ugostiteljstvu i pozdravljam ovaj novi zakon, da je moguće dati lokalnoj samoupravi da odluči o produživanju radnog vremena, a ugostitelji će sami odlučiti da li se njima to isplati ili da li imaju potrebu za tim. Odlukom gradskih i općinskih vijeća od sada se dosadašnje radno vrijeme lokala od 6 do 24 sata može produžiti po potrebi i pojedinačnoj procjeni. Takve odluke neke ljude izvan ugostiteljsko-turističke branše baš i neće oduševiti. Ugostitelje raduje smanjenje kazni za pojedine prekršaje, ali i brine moguća nelojalna konkurencija. Jer primjerice običnom kafe baru moći će se produžiti radno vrijeme praktički isto kao disko barovima i noćnim klubovima. Tu će biti disko bar onda malo podcijenjen, jer on pogodnji se traži puno više nego kod kafe barova koji će dobiti produženo radno vrijeme s manjim uvjetima nego što disko bar ima. Recite, najavljeno da će se neke kazne isto smanjivati, korekcija, ublažavanje. Kako je općenito vaša situacija što se tiče sada rada na terenu? Pa za sada ne mogu reći da nam je poznato koje su to kazne. Jel, samo je nešto najavljeno da će biti umanjene kazne, a od DID-a će se dozvoliti još umirovljenicima i vatrogascima da rade zabave. Dakle, udrugama umirovljenika omogućava se usluživanje pića svojim članovima u klubskim prostorijama, isto tako dobrovoljnim vatrogasnim društvima pripremanje i usluživanje jela i pića u svojim prostorijama do najviše 4 puta godišnje. Sve skupa bi trebalo uvesti više reda da se i doslovno zna tko pije, a tko plaća. Pa do sada je bilo dosta štete na nas koji smo u sustavu PDV-a, ti koje su bile udruge, sad više nema, jel? Koje su bile radile samostalno bez nadzora i to je bila nama jedna velika nelojalna konkurencija. Znači očekujete pomake pozitivne na tom planu? Pa nadamo se. Kako bi se konačno i doslovno znalo tko pije, a tko plaća, novim zakonom osnovan je središnji registar za ugostiteljsku djelatnost i usluga u turizmu koji će biti javan i koji će obuhvatiti sve objekte i pružatelje ugostiteljskih usluga. Predizborna obećanja Zorana Milanovića dana ne samo njegovim biračima, već i svim hrvatskim građanima prije 3,5 godine pokazala su se kao tek puka priča. Detaljnije u komentaru Gordana Malića. U prosincu 2011. uoči saborskog izglasavanja povjerenja novoj vladi Zoran Milanović naglasio je kako želi sposobnu i štedljivu vladu. Ne možemo više ovako funkcionirati, da trošimo novac koji nismo zaradili, izjavio je tada Milanović u Hrvatskom saboru. Najavio je i da se neće boriti protiv korupcije jer gradi poštenu vladu i administraciju u kojoj nema sukoba interesa. Borba protiv korupcije za novu vladu neće biti cilj. Od mene nećete čuti ja sam pošten jer je to subjektivan dojam. Sve to izjavio je uoči preuzimanja dužnosti premijera Zoran Milanović. 4 godine poslije, njegova vlada uvrštena je među najnesposobnije vlade na svijetu. Hrvatsku je zadužila više nego sve poratne vlade zajedno, u vladi nema ministra koji nije u sukobu interesa, a o poštenju na koje se Milanović ranije nije htio pozivati, sada ne prestaju govoriti, upravo zato jer je ono subjektivan dojam. Pošteno bi za početak bilo priznati da njegov mandat nije uspio i da je ekonomsku krizu produbio i proširio na sve razine društvenih odnosa, od socijalnih do međunacionalnih. Ukratko, prava kriza nastupila je tek dolaskom Milanovićeve vlade na vlast. A što je s njegovom najavom da mu borba protiv korupcije neće biti cilj?
Naoko, to obećanje nije ispunio. U jednoj od najnesposobnijih administracija na svijetu, jedino što doista neprekidno funkcionira, to su ustanove za borbu protiv kriminala, porezna uprava, policija i državno odvjetništvo. Kao da osim njih u ovoj zemlji ništa ne funkcionira, što ostavlja dojam gotovo izvanrednog stanja. I kako to da se u jednoj svjetski nesposobnoj administraciji kao njen najaktivniji dio pojavljuju upravo instituti represije i kaznenog progona? Odgovor je jednostavan. Kada pogledamo mete represije i teme kojima se represivni aparat bavi, vidjet ćemo da su to uglavnom Milanovićevi politički i stranački protivnici, oporba i neistomišljenici vlasti. Većinu njih istražuje se zbog kaznenih djela koja su počinjena prije 5 ili više godina, što znači da se represivni aparat na njih usmjerio planski i analitički, vadeći iz ladica za ostale predmete. Posve je suprotan slučaj sa SDP-ovim članovima kojima se sudi za korupciju. Istrage o njima nisu inicirali arhivi ili represivne ustanove, nego građani i zviždači. Može se reći da je to ujedno jedini akt borbe protiv korupcije u mandatu Milanovićeve vlade. Sve ostalo je zapravo politička borba do uništenja političkog protivnika. S obzirom na to, ovu vladu možemo proglasiti gorom i nesposobnijom, čak i od vlade Ive Sanadera. Na 16. koordinaciji župana, gradonačelnika i načelnika Vukovarsko-srijemske županije glavna tema bili su odobreni projekti u okviru programa održivog razvoja lokalne zajednice Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije. U Vukovarsko-srijemskoj županiji nezadovoljni su, jer im je, iako svi od 46 apliciranih projekata zadovoljavaju uvjetima, odobreno tek njih 10, koje sa 3,5 milijuna kuna sufinancira resorno ministarstvo. U vrijeme krize novac iz EU fondova čini se kao jedina osnova razvoja nerazvijenih područja poput onog u Vukovarsko-srijemskoj županiji. No put do tog novca su EU projekti koji čini se u okviru programa održivog razvoja lokalne zajednice, Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije i nisu prošli u zadovoljavajućoj mjeri. U okviru programa održivog razvoja lokalne zajednice Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije, jedinice lokalne samouprave s područja Vukovarsko-srijemske županije su aplicirale 46 projekata. Od toga je odobreno 10 projekata, ukupne vrijednosti negdje oko 3 milijuna kuna sufinanciranja Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije. Šteka i ne ide raspisivanje natječaja brzinu kako treba od strane ministarstva i ne ide, ne odobravaju se projekte. S druge strane imate da se ne koriste dovoljno financijskih sredstva europskih fondova. To je raskorak, a to je jedna loša centralizacija i loša suradnja ministarstva zajedno sa lokalnom zajednicom. Mislim da treba ta suradnja biti bolja, da se mora decentralizirati, stalno naglašavam, dati kapacitetima koje imaju lokalne zajednice i općine i gradovi i razvojne agencije. Zbog toga je iz Vukovarsko-srijemske županije na adresu resornog ministarstva upućen i konkretan prijedlog. Da se ide prema ministarstvu s jednim dopisom gdje ćemo zamoliti da se dodatna sredstva u budućnosti izdvajaju za ovakve projekte, pošto su to važni projekti za naše jedinice lokalne samouprave gdje se sufinancira komunalna infrastruktura, a pošto su naše jedinice lokalne samouprave ipak na potpomognutom području ispod 100% indeksa razvijenosti Republike Hrvatske. Veća sredstva značila bi i veći broj odobrenih projekata, pa se jedinice lokalne samouprave ne bi našle pred zidom. Za 46 projekata su te jedinice lokalne samouprave, naši gradonačelnici i načelnici spremili projektnu dokumentaciju, osigurali tehničku dokumentaciju koja je ograničenog roka trajanja. I evidentno je da ministarstvo nije osiguralo sredstva za te potrebe i sada su naše jedinice lokalne samouprave u poziciji da njima ističe tehnička dokumentacija, to jest da će morati izrađivati novu, što su dodatna financijska sredstva i komplikacija cijele stvari. Čelnici Vukovarsko-srijemskih gradova i općina dodatni novac mogu dobiti i kroz programe poticanja energetske učinkovitosti i korištenja obnovljivih izvora energije. To su projekti vrijednosti od 4,5 milijuna kuna gdje naša županija može povući sredstva u najvećem iznosu 200 tisuća kuna za javne ustanove, za učinkovitu ravnu rasvjetu, za LED rasvjetu i za sve vrste, znači, kapaciteta gdje se izmjena fosilnih goriva pretvara u obnovljive izvore energije. Sada su na potezu jedinice lokalne samouprave. Natječaj je aktualan, traje do iskorištenja sredstava, tako da je jako bitno danas, znači, da gradonačelnici, načelnici da se odazovu i da odmah krenu pripremi projektne dokumentacije i aplikacije na fond. Osim podizanja razine energetske učinkovitosti, jedinice lokalne samouprave na ovaj će način postići i značajne uštede u svojim proračunima.
Od 16. srpnja i službeno nastupa ljetno zatišje aktivnosti Osječkog studentskog centra vezanih uz prehranu i smještaj studenata sveučilišta Josipa Jurja Strossmayera. U tijeku je natječaj za smještaj u studentske domove u akademskoj godini 2015-2016, a djelatnici Osječkog studca pripremaju se za skorašnje domaćinstvo Europskom prvenstvu studenata u nogometu. S 15. srpnja već po tradiciji službeno završava akademska godina, odnosno zaključuju se ljetni ispitni rokovi na svim fakultetima, te između ostaloga prestaju važiti studentske iskaznice, popularne iksice. Polovina srpnja rezervirana je i za otvaranje natječaja za smještaj redovitih studenata Osječkog sveučilišta u dva raspoloživa doma, novom u Svačićevoj te starom u ulici Ivana Gorana Kovačića. Raspisan je natječaj, kao što sam i rekao, za smještene kapacitete u starom i novom domu. Taj broj je u novom domu nekih 427 mjesta, 256 ih je u starom domu, no određeni odmah u prvom krugu, nakon natječaja ne rasporede se sva mjesta, određeni broj mjesta ostavi se obzirom na zakonske odredbe, na količinu raspodijeljenih mjesta za žalbeni rok, dakle za one studente koji eventualno ne budu dobro izbodovani, dođu do greške ili imaju neke zamjerke nakon provedenog prvog tog natječaja. Iako je vremena do zaključenja natječaja dovoljno, iz studca ipak savjetuju studentima da ne čekaju posljednje trenutke za prijavu. Vremena za podnošenje dokumentacije ima dovoljno. Rok za predaju je 24. srpnja, no i ovom prilikom pozivam one studente koji možda gledaju nas ili one koji će moći prenijeti obavijest, neka požure sa podnošenjem dokumentacije, jer ono što znamo iz dosadašnjih iskustava, ako se čeka zadnji dan, često možda ni ne stignu predati tu dokumentaciju, jer ponekad im fali neki od dokumenata. Po prvi put ove godine donesena je logična odluka da se zbog uštede i operativnosti spoje natječaj za smještaj u domove, te za subvencionirani smještaj kod privatnih stanodavaca. U okviru raspodjele tih mjesta u studentskim domovima, studenti mogu podnijeti i dokumentaciju za natječaj za dodjelu subvencije, dakle za one studente koji bi u datim uvjetima da ima dovoljno smještenih kapaciteta stanovali u domovima, a to ne, imaju priliku dobiti od ministarstva subvenciju za stanovanje kod privatnih stanodavaca, svojevrsnu novčanu participaciju, nadoknadu sigurno puno skupljeg stanovanja kod privatnih stanodavaca. Dosadašnjih godina ljetne stanke koristile su se za kolektivne godišnje odmore djelatnika studca. Ovih mjesec i po dana do 1. rujna nema subvencionirane prehrane i to je vrijeme kada i ove, kao i svakih godina, studentski centar zatvara svoje vrata gdje naši djelatnici odlaze na kolektivni godišnji odmor, ali je to i vrijeme koje se koristi za revitalizaciju naših svih postrojenja koji tijekom godine odrade veliki posao. Ove godine iznimna logistika studentskog centra sudjeluje u međunarodnom projektu Osječkog sveučilišta, a to je domaćinstvo 11. europskom prvenstvu studenata u nogometu, kojem je Slavonija domaćina od 21. do 28. srpnja. Jedan dio naše poslovne jedinice prehrana studenata ne odlazi na taj kolektivni godišnji odmor, nego će biti na usluzi svim sudionicima, koji će biti gotovo 500. Jedan vrlo zahtjevan posao koji ćemo mi odraditi sigurno kvalitetno i uredno obzirom na naša iskustva. Studentski servis Stuca jedini neće prestajati s radom cijelo ljeto, a njegova Facebook stranica prikupila je u kratkom roku više od 10.000 lajkova. Na kraju odlazimo do Belog Manastira gdje je održano natjecanje na svjetskoj razini u posebnoj disciplini. Naime, održana je Belomanastirska grahijada, a natjecatelji su pokušavali na najbolji način skuhati grah u takozvanim čupovima. U sve nije manjkalo ni pjesme, plesa, pa čak ni konjskih zaprega, a sve je pratio naš Dalibor Kasač. Ovo je prirodna glina, a ovo je dodatni pribor i stroj, uz koje se s malo vode te mnogo truda, spretnih ruku, izrađuju ovakvi tradicijski glineni čupovi i druge posude za spravljanje ili čuvanje hrane. U ovakvim posudama se ovog vikenda u Belom Manastiru spravljao između ostalog ukusan grah na razne pikantne i gotovo umjetničke načine. U Baranjskoj metropoli održana tradicionalna kulinarsko-tradicijska manifestacija pod nazivom Prvenstvo svijeta i okolnih sela u kuhanju graha, 14. popularna grahijada. Ovog puta manifestacija je proširena i na prvo prvenstvo u pripremanju šarana na rašljama. Prvenstvo svijeta i okolnih sela u kuhanju graha organizira ga MNK Beli Manastir. Iz godina godine ona prerasta u zaista manifestaciju, hvale vrijednu mogu reći, gastroturističku. Gosti su zaista ne samo iz cijele Baranje, već ima i susjednih država. Tu su nam gosti iz Vojvodine, iz Bosne, iz Mađarske, da ne kažem Osječani, Valpovčani i gradovi u okolici.
I ove godine je prijavljeno 70-ak kuhara u kotlićima, ali ovdje i neki 30-ak kuhara, to jest čupava autohtonog načina kuhanja graha i 10-ak majstora kuhara, oni koji pripremaju šarana na rašljama. Ivan Kovač s Dunavskog meandra Baračka kod Sombora po drugi puta je u Baranji predstavio svoje bogato iskustvo u spremanju graha u čupovima. A čup je dosta zahtevna posuda, ali mislim da je iskonski najstarija. Zahteva dosta prisutnosti, dosta pažnje, određen sastav da bude u finoj srazmeri i sa dužinom zrenja da se to izbalansira, onda dobijete jedno savršeno jelo. Kakav grah koristite? Ja koristim beli grah. Naravno domaći, ne iz Kine. Domaći, da, ne iz Kine. I u Bačkoj i u Baranji ima dosta dobrih poljoprivrednih proizvođača koji imaju odličan grah. Reste, koliko treba vremenski da se spremi jedan dobar ovako grah iz čupa? Pa sve ispod 3 sata vas lažu. Neki začini posebni? Ne, paprika, začinska paprika, ova mlevena, so, ništa više. Niti jedno gastro okupljanje u Baranji jednostavno ne može proći bez predstavnika Baranjske kuće iz Karanca. Ovog puta na jelovniku su bili grah s raznim vrstama mesa u čupovima. Kuhamo grah gulaš iz zemljanih lonaca, on je specifičan po tome što se kuha u tim loncima. Ide puno vrsta mesa, suhog, kobasica, suhe slanine, suhe šunke i svježeg mesa. Je li ovaj grah stigao izravno iz Kine ili odakle? Pa nadam se da nije, ovo je naš domaći gazda, ima svoj grah. Koliko dugo se treba spremati ovako jedno gurmansko jelo? Ako se dobro vatra, lože jedno 2 sata. Ima li nekih posebnih tajni u začinima? A uvijek ima, da. Spravljanjem popularnog specijaliteta dunavskih i dravskih alasa šarana na rašljama predstavila se već iskusna kulinarska ekipa iz Valpova. Po koji puta sudjelujete na ovoj belomajstorskoj fešti? Pa bili smo par puta, ali ovo je prva, znači malo veća šaranijada koja se održava kao prvenstvo, jel? U čemu je tajna spremanja dobrog šara na rašljama? Kažu da to treba biti vrhunski majstor. Treba biti vrhunski majstor, pogotovo po ovoj vrućini. Evo vidite i sami, treba iz daljeka peći, znači malo dima i paca i to je to. Prvo ste paprikom namazali šarane? Smo malo pri kraju sad bacili zbog estetike, znači lijepo da poveže jedno drugo i tako. Koliko treba vremenski da se... Između 2,5 i 3 sata na dobroj vatri, znači. 14. grahijada zaključena je najmasovnijim nadmetanjem u spremanju graha u kotliću. Možda je nekome na kraju doista bilo važno tko su pobjednici po ocjeni žirija, ali budite uvjereni kako su svi eksponati i uraci uredno se i pojeli. I početkom novog tjedna nastavit će se vrućine koje posljednjih dana bilježe rekordne visine. Iako će biti povremeno oblačno, živo u termometru neće se spuštati tijekom jutra ispod 20 celzijevih stupnjeva, a tijekom dana svuda će biti toplije od 36 celzijevih stupnjeva, a negdje će dosezati čak i 40. Vjetar će biti slab, promjenjiva smjera. Liječnici pozivaju sve na oprez, zaštitite se od sunčevih zraka i pijte puno tekućine. Toliko u Dnevniku Osječke televizije, naravno ostanite s nama već nakon odjevne špice. Lijep vam pozdrav!